će biti jedna velika naša sportska nada i zvijezda. Riječ je o plivaču Nikoli Obrovcu. Nikola, lijep pozdrav, dobrodošao u emisiju. Tako viš. Vidiš kako su te mažuretkinje prepoznale. Odmah su one, a naše zarebačke mažuretkinje uvijek su na plesu, na utakmicama, na sportskim događajima dočekuju šampione. Vidiš, sve su te nanišene. Nisam trebao ni reći. Crke, bravo. Nikola, hvala ti lijepa na dolasku u emisiju. I ono što je iznimno važno, razlog dolaska je sjajan, naravno. Svake godine, negdje u ovo vrijeme, a ovoga puta će biti sredina ovog tjedna, u Zagrebu će se održati izbor najboljih mladih sportaša Hrvatske, velika nagrada Dražena Petrovića, koja se zove po velikom našem košarkaškom Mozartu. Ti ćeš dobiti nagradu za najveću nadu. Ne samo zato što je to neko izmislio, nego zato što iza tebe stoje rezultati. Pa prije nego što krenemo sa rezultatima i te malo predstavimo, i sigurno si ponosan. Već unaprijed znaš da ćeš dobiti jednu nagradu, znači neko je primijetio ono što ti radiš. Pa normalno da jesam. Jako sam sretan zbog toga što sam pozvali na to, što ste me vi pozvali na ovo isto također. I drago mi zbog toga, ali mislim da su za to zašli moji rezultati. Uh-huh. Kao što ste već spomenuli, samo da nadodam na to da sam olimpijski pobjednik mlađe olimpijade. Uh-huh. I evo, sa tim rezultatom... Da ne misliš da se nismo pripremili. Pogledaj, zlato moje, gledaj. Ovo si ti na 50 metara prsno, je li tako? Tako je. I sad gledaj koga će tu... Opa, Obrovac prvi, opa, jesi ovo ti? Jesam. Pa vidiš da znamo da si bio. Hajmo curi još jedan put za pjesmu, inače, Nikoli! Bravo, Nikola! E sad, kad si mi već uzeo pitanje, reći ću od 98. si godište, dakle 16 godina, jesi još u ZPK-u? Nisam. Ali si počeo u Zagrebačkom plivačkom klubu? Da, samo godinu dana i onda sam se prebacio u Medveščak. Uh-huh. I tamo već treniram 10 godina sa trenerom Domagojem Zajecom, on je samo od početka. Da samo kažemo da si 2010. prije 4 godine isplivao najbolje vrijeme u Europi za uzrast do 12 godina u disciplini 100 metara prsno. 2011. zajedno sa sestrom Lucijom si izabran među 32 plivača od preko 3000 pristigli prijava u NBAC klubu. 2012. prije 2 godine isplivao si 4. vrijeme na svijetu u disciplini 100 metara prsno na 50 metarskom bazenu. Ostvario si 2013. bezbroj sjajnih rezultata, ali gotovo 30 puta si rušio razne rekorde Hrvatske. U ovoj godini postao si seniorski prvak Hrvatske sa svojih 15 godina i time postao si najmlađi seniorski prvak Republike Hrvatske i molim te da završim do kraja. Znam, nemoj ti bude neugodno jer ovo su tvoji rezultati, ovo je tvoj trud. Ovo što si rekao, osvojio si prvo mjesto na olimpijskim igrama mladih. Dakle, svaka čast i respekt već sada ovim rezultatima. Ono što posebno strah nas novinara, vjerujemo Magdalena i tebe, tvoje iskustvo kaže ovako, kad je mladi sportaš, a da nisi baš u nogometu, iako nam oni odlaze, vidjeli smo i čuli smo bezbroj puta da se već vrše pritisci na mlade igrače zbog uvjeta. Da li ti imaš ponude, pretpostavljam da jesi, da možda i promijeniš? Pa imao sam već dosta ponuda iz jedno 5-6 različitih zemalja, ali za sada planiram ostati u Hrvatskoj jer tu su mi i uvjeti i sve mi odgovara, sve mi je odlično ovdje. Za sada si zadovoljan uvjetima? Da. Dobro, evo, to je jedna vijest koja je nam iznimno važna. Dobit ćeš ovu nagradu za najveću nadu. Što ti je plan? Plan ti je željati sigurno ostati u Hrvatskoj, raditi u Hrvatskoj, boriti se za boje Hrvatske. Tu ti je obitelj. Koji su ti daljnji planovi? Dakle, srušio si, postao si najmlađi prvak Hrvatske sa 16 godina, dakle nepunih 16 godina. Što ti je želja? Gdje se vidiš? Gledajte, za sada idem samo korak po korak. Uh-huh. Sljedeći mi je cilj trenirati za sljedeće sezone prve Europske olimpijske igre koje će se održati u Baku u Azerbejdžanu. Uh-huh. I pošto je tamo plivanje u juniorskoj konkurenciji, tamo se nadam isto nekakvim velikim rezultatima. Nikola, ovo je bilo kratko. Znači, da. Zakazujemo sastanak vrlo brzo ponovno nakon još jednog dobrog rezultata. Vidjet ćemo se u srijedu zajedno sa svim ostalim našim mladim sportašima u muzeju Dražena Petrovića na dodjeli nagrada. Željeli smo te prvi pokazati. Nadamo se kad budeš faca jednog dana da ćeš nam doći, ono, kad te ja nazovem, ili recimo Vlado, ili Megi, ili Jozo, ili neko iz ekipe Sporta nedjeljom. Čuj, Nikola, dođi u nedjelju emisiju. Nemoj da bude, imam, ne znam, HTV, Novu TV i tako dalje. Odmah. Odlično. Hvala ti lijepa na dolasku. Pošto...